Od 2008. do danas izrasli smo u političku stranku. I to ne bilo kakvu političku stranku. U vremenu u kojem brojne političke opcije nastaju i nestaju, niču iz ničega kao pjenasti feniksi puni lažnih mjehurića, mijenjaju nazive, ljude, opredjeljenja, pokušavaju jahati na ispraznim frazama, lažnim obećanjima, prijetnjama, ukorima, bez jasne suštine i vizije kuda idemo i kako to idemo. Moram reći da smo svojim radom, trudom i zalaganjem učinili mnogo, više nego što smo se usudili sanjati. Da, dragi prijateljice i prijatelji, izborili smo se za svoje mjesto i opstali kao ideja. Ideja dobre Bosne i Hercegovine.